pjesma, druženje, veselje i slavljenička torta na okupu mlade i starije generacije hrvatskih skijaša. A povod je 100. rođendan Ski kluba Zagreb. Klub je to koji je preživio čak 5 režima i kroz povijest pa sve do danas iznjedrio sjajne skijaše. Zagrebačka lauba bila je poprište sjećanja i mjesto za dodjelu priznanja svim generacijama toga kluba. Ovo kad vidite da se sretnu djeca od 5 godina i ljudi od 80 godina koji su svi bili u jednoj organizaciji, koji su još i danas svi prijatelji koji se poznaju, mislim da je to jedan osjećaj koji je neopisiv, nedoživljiv, a u krajnjoj liniji u ovo vrijeme kad smo svi odvojeni, kad smo svi na mobitelima, kad smo svi na kompjuterima, to je jedan neopisivo blago koje mi njegujemo u tom klubu. Ski klub Zagreb najviše je proslavila obitelj Kostelić, a Ivica i Janica nisu mogli sakriti emocije pričavši o svome klubu. Ski klub Zagreb je moj matični klub, to je matični klub Ivice i mene i tamo smo krenuli. Nekako drago mi je da su nas prihvatili, da smo imali priliku odrastati u tom klubu koji ima tako veliku tradiciju i nekako smo postali dio te velike tradicije. Bilo kakva 100-godišnjica nije mala stvar, posebno jednog ski kluba i posebno u jednoj zemlji u kojoj se jako često voli isticati da nema nikakvu skijašku tradiciju, što naravno nije istina. Jer ako imate jedan ski klub koji ima 100 godina i, na primjer, činjenicu da su se prva skijaška natjecanja na ovim prostorima su se održala u Samoboru, odnosno na Anindolu. To vam govori da ipak imamo tradiciju koliko god možda ona nije poznata širim masama, ali ova godišnjica još jedanput skreće pozornost na tu tradiciju. Mislim da ono što je uvijek bitnije da se ljudi nekako okupljaju i da se bave sa sportom. Mislim da je skijanje jedan lijep sport, jedna lijepa aktivnost koja pruža mnogo zadovoljstva i nekako je pogotovo za klince je bitno da se dobro nekako igraš, zabavljaš i isto vrijeme ne budeš i aktivan. Jedan od najstarijih članova Ski kluba Zagreb je Vladimir Jakopček. Počeo je skijati u svome vrtu davne 1942. A nekoliko godina kasnije izradio je i prve skije, koje su ponosno izložene na Zagrebačkoj Snježnoj Kraljici. Od našega bačve ili lajta opali u jeseni obruči dole, oni rajfi, i ja uzel 2 dužice, poprek remen i na tomu sam se počeo skijati sa 2 štapa. Ja sam u ski klubu Zagreb od 54. Ja sam za njega jako puno utrka trčal i jako puno. Najdraža mi je utrka bila kad je bila borba između, evo sad je pokojni Kelković i ja. On prvi i ja drugi. To mi je bila najveća utrka kad sam mogao trčati u Hrvatskoj. Na proslavu je iz Austrije stigao i počasni predsjednik Ski kluba Zagreb, Gerald Hauser. A lot of friends, we are a big family, so I know a lot of them, and it's a pity some of them already died. So I told you, we had a cooperation more than 30 years, and I'm very happy to be part of this great meeting today, this evening, to meet more than 500 people from Ski Club. And I can congratulate Ski Club for their very, very successful work, and I hope that we can work together another 30 years. Po jednoj sezoni Ski klub Zagreb broji 20-ak natjecatelja koji se aktivno natječu u dječjim kategorijama, a 20-ak djece skija i u Skijaškoj akademiji Janica i Ivica Kostelić. Njihovi natjecateljski koraci tek trebaju započeti. Skijaška akademija Janica i Ivica Kostelić osnovana je 2008. godine. Ona je zamišljena kao prednatjecateljska grupa za mlađu djecu, jer se djeca mogu natjecati tek od 8. godine života, a postoji puno djece koji bi se aktivnije skijali, znači neka malo jača škola skijanja i malo nekako upoznavanje sa natjecateljskim skijanjem i ranije. Prema toj ideji je nastala akademija, Janica i Ivica podržavaju tu akademiju i evo ona raste svake godine i skuplja nove natjecatelje. Proslava je okupila i aktualne skijaške natjecatelje koji su upijali znanja i iskustva od starijih generacija skijaške obitelji. Trenutno sam u kategoriji FIS Europa Cup negdje, svjetski kup ponekad. Imao sam ozljedu ramena, sad tešku operaciju, sad se vraćam polako, ali eto sad sam na pragu gdje sad stvarno kreće ozbiljno i treninzi i natjecanja, tako da eto sad te kreće biti. Natječem se u svjetskom kupu slalom i veleslalom, pretežito slalom.
Ove godine sam osvojio svoje prve bodove u svjetskom kupu i od prošle godine sam počeo suradnju sa Ante Kostelićem, ja i brat, i napreduje sve jako dobro i sve po planiranom, nema nikakvih ozljeda, hvala Bogu. To nije samo 100 godina skijaškog kluba Zagreb, to je 100 godina skijanja već u Zagrebu, što je stvarno s obzirom na naše planine i sve jako puno, tako da u svakom slučaju velika stvar i velika čast što mogu biti ovdje. Od malena, od svoje 4. godine skijam na Sljemenu, tako da lijepo vidjeti ovdje toliko okupljenih generacija zagrebačkih skijaša i skijašica. Sigurno da je poseban dan, poseban event i drago mi je što sam nazočan i prisutan tome. Inače, ja sam član ski kluba Končar, ali imao sam i puno prijatelja u ski klubu Zagreb, uvijek smo ko klinci zajedno trenirali još i na Sljemenu, na Meltalu, tako da sve mi je poznato tu više manje i svi skupa smo. Stvarno lijepo, nisam očekivao da će biti toliko ljudi, stvarno baš mi se sviđa i nadam se da ćemo se lijepo danas proveseliti na večer. Povodom 100. godišnjice ski kluba Zagreb u Muzeju grada Zagreba otvorena je i izložba koja se može pogledati do 20. studenog ove godine. Tamo je stvarno povijest kluba od 1918. Izložene su stare skije, stare medalje, kroz povijest se ide skroz do olimpijskih medalja Ivice i Janice Kostić, odnosno i do današnjih dana, a ono što je jako interesantno, osim što svi mogu pogledati te stare izložbene primjerke svih skija, odjeće, kako se tada skijalo, ima čak i par filmića, sve do danas neki presjek. Na kraju mogu i pogledati sva odličja obitelji Kostelić. Znači, to je jedna jedinstvena prilika da se u Muzeju grada Zagreba pogledaju sve medalje olimpijske koje su osvojili, kristalni globus i medalje sa svjetskih prvenstva, što stvarno do sada još nije bila prilika u gradu Zagrebu. A uz izložbu napravljena je i prikladna monografija. Monografija je napisana kao presjek zadnjih 100 godina. Znači, u njoj se nalazi sve što se u klubu događalo. Nabrojani su svi natjecatelji, svi treneri, ima puno fotografija naših natjecatelja, znači ona je stvarno onako jedan presjek svega što se događalo u 100 godina, ono što smo mi. Vrlo jednostavno štivo, naše skijaško i onako jedna jako lijepa uspomena kroz povijest kluba Zagreb. Predsjednik kluba Ivo Drinković za kraj naglasio jednu činjenicu. Da u ovom klubu svi oni koji su prošli kroz klub, niko nije životno ili sportski propao. Dakle, 4 trenera rade kao profesionalni treneri u Turskoj, Norveškoj, Francuskoj. Sva djeca koja su bila u klubu su završila nekakve fakultete ili su napravili svoje biznise, tako da mogu reći zbilja da jedan od klubova koji ne proizvodi životne luzere. Ski klubu Zagreb želimo nastavak uspješnog djelovanja, te još mnogo sportskih uspjeha kakvih imaju već dugih 100 godina.